Mi smo odlučili danas malo detaljnije ponovno progovoriti o EU fondovima, posebno vezano uz ova zadnja hvalisanja koja su nam bila, vezano uz korištenje fondova. Htjeli smo upozoriti malo javnost, a naravno sve vas medije koji ste najbolji komunikator s javnošću, da je činjenica da se zaista što se tiče fondova nalazimo u teškoj situaciji. Za razdoblje 2007-13. nisu ugovorena sredstva koja su nam dostupna. Znači od 1.300.000.000 eura, u ovom trenutku je ugovoreno 960.000.000 eura, ostatak ne, a rok za trošenje ovih novaca je kraj 2016. godine. Dakle, sad smo u 2015. Projekti, ako nisu ugovoreni u ovom trenutku, ne mogu biti ni završeni do 2016. Proces ugovaranja traje i novci će sigurno biti izgubljeni. Poražavajuće je kad pogledamo recimo ovu IPA komponentu 1, dakle to su još predpristupni novci iz predpristupnog razdoblja za jačanje naših institucija. To je ono što je interesantno, baš za jačanje administrativnih kapaciteta. Tu recimo iz godine 2011. u ovom trenutku, a sad smo u 2015. a znate kad je bila 2011. u ovom trenutku je ugovoreno samo 30% tih sredstava. Recimo da smo mi sad, da nismo država članica, da smo u pregovorima, nama bi pregovori bili blokirani još prije godinu, godinu i pol do dvije dana, jer je u pregovorima jedan od kriterija bilo da alokacija iz 2011. mora biti ugovorena za dvije godine. Znači do kraja 2013. bi to sve trebalo biti ugovoreno. U ovom trenutku ništa nije ugovoreno. Inače, iz te komponente i još Transition Facility, ako smo dobili kao sredstva iz fondova, ukupno stojim je ugovoreno oko 90.000.000 eura. Dakle, 90.000.000 eura nije mali novac, a projekata nema, nisu ugovoreni i mnoga ministarstva odustaju od tih projekata i tih novaca. To su veliki novci, pa i za hrvatsko gospodarstvo, jer je mogao malo oživjeti naš uslužni sektor i ljudi koji su mogli obavljati takve poslove, a naravno to se moglo koristiti za reforme koje su potrebne u našim institucijama. Isto tako moram skrenuti pažnju na Schengen i na sredstva koja smo dobili za Schengen. U 2013. i 2014. 120.000.000 eura je čak uplaćeno na račun državnog proračuna iz Brisela. Rok za trošenje ovih novaca je srpanj 2016. U ovom trenutku potrošeno je samo 1.8 milijuna eura. Od 120, 1.8. A srpanj 2016. je pred nama. Ima još samo godina i po. Vidjeli ste kako ugovaraju inače projekte. Evo samo pitanje Pelješkog mosta, pred studija, pa sad studija izvodljivosti, godinama se ugovaraju, nikako da se ugovore i potroši milijun kuna. A kamoli kad govorimo o Schengenu, koje su to poruke zapravo kad Hrvatska želi i želi li ispuniti taj svoj cilj ulaska u Schengen? Ima još jedan mali fond za izbjeglice i povratnike, ne znam jeste to primijetili, u financijskoj omotnici je bio ispregovaran u poglavlju 33, od 1.9 milijuna eura, koji mora biti potrošen do lipnja ove godine. Znači, lipanj 2015. je rok za 1,9 milijuna eura, pa nije malo, to je ipak 13 milijuna kuna. Nekome je jako važno, puno toga se u Hrvatskoj moglo napraviti iz tih novaca. U tom fondu još nije niti 100.000 eura potrošeno. Znači ništa, netaknut, do lipnja mora biti potrošen, nema teorije. Neće biti niti dotaknut. I tako da ne nabrajamo ovim većim infrastrukturnim projektima, u programu prometa 100 milijuna eura stoji neugovoreno, u razvoju ljudskih potencijala 50 milijuna eura, u zaštiti okoliša, to je sve razdoblje 7-13. Ono što je glavna poruka je da Hrvatska 2016. gubi novce. Znači 2016. minimalno 300 milijuna eura će biti izgubljeno zato što nema tih projekata. Jer ti projekti bi sad trebali biti da bi se ti novci mogli potrošiti.
A sljedeće, još gore što nam slijedi, je gubitak novaca 2017. Zato što 2017. mora biti potrošena alokacija iz 2014. Ta alokacija u 2014. je puno veća nego ova iz 2013. Iznosi 900 milijuna eura. Za potrošiti tih 900 milijuna eura sad su projekti već morali biti debelo u provedbi. Znači 2017. gubimo minimalno 500 milijuna eura. Na tu temu smo pripremili jedan vrlo detaljan materijal i analizu i u ponedjeljak mislimo napraviti i detaljniji briefing i daćemo vam sve tablice, sve pokazatelje, pa onda tražimo od vlade konkretan plan, akciju i reakciju, što oni zapravo misle, kako misle opravdati činjenicu da gube Hrvatskoj 800 milijuna eura, Hrvatskoj kojoj novci trebaju, to su bespovratna sredstva za naše projekte, za naše poduzetnike, poljoprivrednike, koje oni bacaju u vjetar zato što ne rade na vrijeme, cijelo vrijeme, a mi ih upozoravamo još od 12. 13. na to da treba snažno uložiti u pripremu projekata, da treba imati projekte i raditi na tome od samog početka. Dakle, to se nije dogodilo. I sad kad gledamo naravno malo trendove u Europskoj uniji, vidimo svi što se događa, tendencija je smanjenja duga i deficita, to pokazuju i zadnji podaci Eurostata, da se na razini Europske unije ukupan dug i ukupan deficit država članica smanjuje, da se prostor za investicije širi, dakle cilj je poticati investicije, srednje i male poduzetnike, a što se događa u Republici Hrvatskoj? Dug i deficit i dalje rastu, dakle brzo rastući dug i deficit imamo, nema otvaranja prostora investicijama, investicije padaju i naše gospodarstvo je kontinuirano u velikim problemima. Vlada stalno ponavlja i hvali se, čak su i ljudi počeli vjerovati, a vlada vjeruje u ta sva ponavljanja, kako nam raste industrijska proizvodnja i kako nam raste i izvoz. Industrijska proizvodnja u odnosu na što? Industrijska proizvodnja koja je potpuno uništena u zadnje 3 godine sad bilježi male znakove oporavka zahvaljujući pozitivnim trendovima u Europskoj uniji. Zar smo mi država koju trebaju samo kapljice iz Europske unije? Zar mi ne možemo ništa svojim snagama napraviti? Neki preokret. Samo da koristimo ove EU fondove, koliko bi nam onda živnulo gospodarstvo i bio rast i uslužnog i industrijskog sektora. Međutim, ništa se ne koristi, pa nema ni tog rasta. A izvoz najvećim dijelom provoz. Čak je i Europska komisija u izvješću o mehanizmima radnog upozorenja napisala da je taj mali, užasno mali rast izvoza u Republici Hrvatskoj, a da se očekivalo puno više s obzirom da smo država članica i da nam se otvorilo jedinstveno tržište. A ovo što oni govore o dvocifrenim brojkama za izvoz, riječ je o provozu, a ne o izvozu. Tako da je naša želja ovu vladu potaknuti da makar sad u zadnjoj godini nešto počne raditi i zaista se okrenuti realizaciji, odnosno pripremi i onda ugovaranju projekata da ovi gubici koji nam se sad pišu budu manji. I sad još samo za kraj, vidjeli ste svi projekcije isto tako Europske komisije, koja kaže i drugih međunarodnih institucija, koji za Hrvatsku predviđaju u sljedećih 5 godina rast od svega 1-1,5% BDP-a. Znate šta taj rast znači? Taj rast znači zapravo sve teži život na sve veći dug i dalje sve veći dug i deficit i dalje egzodus naših mladih i to je ono što ne želimo. A znate kako su napravljene te projekcije? Temeljem onog što ova vlada radi. Temeljem činjenice da ne rade ništa što je potrebno da bi se razvijalo gospodarstvo, da bi se otvarala radna mjesta, da bi se naši mladi zadržali u Hrvatskoj.